proglašen još za vrijeme mandata Ivice Račana. ZERP u stvari u sebi sadrži ono što je najvažnije u isključivom gospodarskom pojasu. Razlike su samo u pogledu izgradnje umjetnih otoka i iskorištavanja energije mora. Ako znamo da Hrvatska godinama već ima uređeni epikontinentski pojas sa Italijom, onda je jasno da neke dramatične razlike između onoga što je bilo prije i onoga što će biti nakon proglašenja isključivog gospodarskog pojasa nema. Mi u SDP-u to podržavamo, pogotovo podržavamo zato što je usuglašeno sa našim partnerima iz Europske unije. Podržat ćemo, glasat ćemo za taj prijedlog, a zašto je to odlučeno tek sada, to je pitanje koje će vam morati odgovoriti i Vlada Republike. Što vi mislite? Vodimo razgovorima i suradnjom sa našim partnerima. Dakle, ako nešto substancijalno neće promijeniti položaj Republike Hrvatske zato što se u odnosu na ZERP ne mijenja ništa bitno, onda je ključno da razgovaramo sa onima koji bi tu odluku mogli na ovaj ili onaj način shvatiti loše. Tu razgovori idu u dobrom smjeru i kada završi, o tome ćemo obavijestiti. Kada očekujete da bi to moglo biti? Ne špekuliram sa datumom, ali vjerujem da će to biti uskoro jer budu